Ova pjesma se zove Leptire i napisao sam ju u prvim mjesecima 2008. godine za Snježanu, u koju sam se tada teško zaljubio, a ona je tada imala 22 godine. I ću pročitati to sad iz ove bilježnice. To je jedan rukopis i ima malo teškoće da pročitam ono što sam ja sam napisao, jer sam malo smotan pa teško čitam ono što sam ručno napišem. Ali evo, pokušat ću. Pjesma se zove Leptire i kako sam već rekao je od 2008. godine. Leptire, leptire, tebe gledam, pratim tvoju ljepotu pogledom, kako si krasna. Osvojila si moje srce Snežana, a ja ne mogu ni da ti kažem. Ne zoveš me imenom, ne daješ mi pravi čovječji razgovor. Ja sam za tebe ništa, a ti za mene sve. Sjajan leptir, sjajna žena, prekrasna cura. Srce pati, duša gori, oči su mokre. Leptire, leptire, zašto bježiš od mene?